Ovde ima više ljudi nego na Hajduka. Dobro večer, ljudi. Nemojmo se dijeliti na cijepljene i necijepljene, jer i jedni i drugi imamo zajednički cilj i ne osuđujmo se. Onaj kojeg treba osuđivati su nasilnici koji nas teroriziraju. Trenutno ne odgovaraju za svoja zlodjela i nigdje se ne zapisuju. Ali zato smo mi tu koji ćemo ih zapisati i staviti na listu neprijatelja naroda. Ne bojte se skinuti masku. Vidim ljudi već pred ulazom prostorija stavljaju je na lice i bez ikakvog pokušaja da vrate slobodu koja im je oduzeta. Bacite to potpuno. Probajte i vidjet ćete kako je to jedan savršen osjećaj. Svi već znate kako su moga dječaka doslovno izgurali iz škole. A samo zbog toga što je htio slobodno disati. Odvojen je od svojih vršnjaka i prebačen je u drugu školu. Ali ni to im nije dosta. Plan ide dalje da nam dicu otmu i pod svoje kandže stave. Hoćemo li im to dopustiti? Glasnije! Jer kad roditelji krenu, gorit će nebo i zemlja. I za kraj poručujem nasilnicama. Nasilnicima poručujem. Probajte oteti maloga medvjedića njegovoj mami, pa mi kažite kako je bilo. Hvala.